nemamo alibi, moramo četvrtak nam je utakmica bitna, kako odigramo tu utakmicu, tako će biti, ta utakmica će biti u stvari orijent cijele sezone, tako vidjet ćemo kako ćemo krenuti i što će sve događati. Eto, spremni smo, puni smo snage i mladi smo i svi smo željni dokazivanja, puni motiva i četvrtak nam je bitna predstava. Očekivanje koji svaku sezonu da uđe nju što bolje mogu i da svaku utakmicu dokazivam se i svaku utakmicu sve više i više rastem i još boljega igrača, tako će biti ova sezona. Cilj mi je pogledati tu što sam još kapetan i da predvodim u mladu ekipu i da im budem primjer svima. Vjerujem da ću to uspjeti i da ću na taj način se isto odužiti i povjerenju što sam tu kapetan i treneru i svi, i što sam glavno ulazi tu sada u Hajduku. Tako da opet je pre mene još jedan novi cilj u životu, tako da bio sam dosta zamjenik kapetana, sad sam prvi kapetan, što mi je isto drago sa svojih 21 godina što sam toliko dosta dao Hajduku i o mene. Pa to je svaku polusezonu, nakon prve utakmice u proljeće ili zimu, uvijek je pitanje da li ostajem, odlazim, tako da više uopće s tim se ne mogu zamarati, stvar malo se zamaram, teško mi svako je pripreme, uvijek isto idem ča, ne idem, tako zvoni telefon po cijeli dan, tako i mene nije lako. Pogotovo je prva utakmica gdje još nisam maksimalno 100% u svakoj utakmici, uvijek ima neke misli, pitaju je li ideš, na primjer prijatelji, obitelji, svi tu moji bliži, ideš, ostaješ, šta je s tebom, normalno Hajduk isto želi me prodati i mene, ja sam da može, tako reći, na neki način preživjeti, tako da isto nije nama to lako slušati kao igračima, ali to opet nastojim biti maksimalno skoncentriran, kao i za utakmicu sa Skontom, i ja sam stvarno ušao nju sa 130, ne samo sa 100%, eto, nadam se da ću dobro pružiti partiju još jednom u Hajduku, pa za dalje ćemo vidjeti šta Bog da. Gledali smo tu malo snimke, činjenica da su samo u prvom mjestu primili 12 golova i sad zadnje tri utakmice nisu primili gola. Malo smo gledali ekipa koja baš ne stvara puno prilika i kad napadamo svih 10 igrača su da lopte i neki od 30 metara, što je nama i prošle sezone i prijašnjih sezona stvarno predstavlja veliki problem kad se ekipa zabije u 16, tako da će sad prvi 10-15 minuta još kad bude, ja nadam se, puno naših navijača pod pritiskom, možda odmah da zabijem gol, bilo nam puno lakše, ako ovdje je utakmica što dalje i dalje bude udmicala, bit će nam svima teže. Tako da, eto, cilj je krenuti napadački, odmah pokušati zabiti gol, da bude svima lakše da se otvori. Došli su momci, dobro su svi, svi su mladi, eto, sad još nije bila ni jedna prava utakmica, da ne možemo nikoga ocijeniti na račun treninga, tako nešto. Vidjet ćemo kako će momci koji su došli reagirati kad bude na primjer 15.000 ljudi na pobjedu, onda ćemo vidjeti kako će biti. Ali opet trebamo pružiti svima priliku, jer ja znam isto kako je bilo meni kad sam dolazio, bilo malo treme i treba me pola godine da budem, da osjetim ta, da uđem taj žemanj gdje je baš pravo, gdje se pravo igra, gdje se pravo osjećaš kao igrač. Tako vjerujem njima i malima i tu Dašava Bršajević i taj i Maglica i isto Janović, svi ti drugi momci, tako da će trebati malo sačekati, ako prvu utakmicu ne odigraju dobro, baš da trebam dati još potporu i trebam ih podržati da znaju gdje su došli i šta znači Hajduk i nama i njima i svima nama tu Dalmacijim, svim ljudima, tako da treba će se dobro znojiti za taj dres i poštovati, naravno. Jača liga što je manje klubova i što se dobro ulaže u hrvatske klubove, to je na pravi HNL, a ne kad gledamo prošle godine i prijašnjih godina kad igra se Liga 16, pa pola ih odustane od prvenstva, pa suspenzije, to stvarno nije lijepo ni za naš nogomet, ne predstavlja nas u Europi i u cijelom svijetu, tako da ova liga koja se skratila bit će jako zanimljivija i puno teža, igra se trokružno, tako da nadamo se da će biti utakmica zanimljivih nego prošle godine i normalno i težih. Tako da vidit ćemo i gdje su naše mogućnosti i kako ćemo se nositi sa ekipama koje su dosta iskusni i stariji od nas.